Pozdravljam vas u 55 minuta. Hvala da pratite moj e, YouTube kanal, moj podcast. Moj e, današnji gost je Krunoslav Puškar. On je voditelj e, projekta Muževni budite. Ovaj projekt izazvao veliku pozornost javnosti. E, nakon što su počeli organizirati molitve Krunice na trgu Bana Jelačića i na drugim trgovima drugih gradova. Kruno, pozdravljam te puno ti hvala da si našao vremena za ovaj naš razgovor. Bogu hvala. Ti si rekao si da nisi dobro noćas baš spavao, ti si novo pečeni tata. Da, da, baš su zanimljivi ovi ovaj prvi tjedni ovoga privikavanja na bebu i beba se privikava na nas, ali eto, Bogu hvala na tome. Jel, dobro. Sada ošću podnosimo. Pa da, super, ali nadoknade to bebe, jel da ono, malo se spava, ali divno ima tih u kući. <laughs> je, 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 je. Kad spavaju su prekrasne, da. Kad se smiju, smješkaju, treba posla, ali, ali blagoslovljeno je to. Pa da, to, da, pa da, super. Evo i čestitam i tebi, tvoje suprozi. Pa što me kad sam to čula. Uh, ti si profesor njemačkog i engleskog jezika. Doktor znanosti, doktorirao si lingvistiku. Uh, kako si se našao na koljenima na trgu Bana Jelačića? Pa čujte, to bi mogla biti uh, Kraće je duža verza, 55 minuta sa Željkom Markeći i 550 minuta. Ovoga, ali da skratim priču, evo, radio sam do prije četiri godine u školi, predavao sam engleski i njemački, bilo je šansi da ostane raditi na faksu, više odsjeka se za, interesiralo za mene, evo ga, jer volim znanost, volim lingvistiku, volim istraživati, volim se baviti time, ali eto, nikako se nije ostvarilo i nekako u traženju, Uh, vidio sam da Bog poziva na neke određene stvari, pogotovo nakon obraćenja uh, Dok sam još bio student I evo, kako je išlo, išlo to vrijeme uh, Kako sam ja molio, uh, evo, Bog mi je otkrivao Evo, da je najveći problem današnjeg svijeta Jedan najveći pobačaj I evo, nekako sam ja kao, živim u Križecima Pa sam htio, ok, radim u Križecima, živim Pa doći ću ja u Zagreb, molitvo bolnice tamo jednog dana Ali mi nije odgovaralo to Znači da moram putovat doći odjednom mi prijatelj predloži, pa mi pokrenuti inicijativu 40 dana za život u križacima. Pa ja misli, pa sam mislim, pa jesam, blesav. Znači, imamo, <laughs> se, doću Zagreba, se doći u se doći, ja tu. mogu zapravo kod sebe, praktički doma, to pokrenuti. I tako smo mi to pokrenuli. Mislili smo, ok, mi, mi smo samo podrška inicijativi, znači, nako nešto, nešto neslužbeno, ali zapravo prvi dan kako smo mi počeli moliti, nama su počele prilaziti žene koje su rekli da nose veliku ranu pobačaja, koje su nam plakale na ramenima, koje su rekle da, da taj pobačaj ne bi učinili, da muškarac nije bio uz njih i ne, kako je muškarac bio uz njih da ne bi napravile da je muškarac A, bio da, uz njih dakle, da, dakle, da, je, da su imale osnovac ne bi napravile tako pobačaj je, dakle, tako. i to se u devedeset i slučajeva tako pokazalo dakle da je to otac pružio podršku one ne bi prekinule tako život je, svog djeteta. Tako je, I to su vam tamo dok ste vi stali, dakle kao dio 40 dana za život, vi ste bili pred bolnicom, moli, i dođe ti žena koju ne poznaješ i to ti kaže. Tako je, tako je. Znači otvori se pogotovo kad ste jedan na jedan, da. onda više mogu razgovarati i podijeliti intimu a, s vama. I evo, kako su kampanje prolazile, meni, znači meni je došlo na srce, pa trebamo pokrenuti neki program za muškarce, dakle, koji će ih ovoga a, potaknuti, da budu odgovorni, dakle, da a, prigrle taj život, dakle, da budu očevi, na što i Bog poziva, dakle, oni su već očevi nerođenog djeteta. I, evo, da budu zaštitnici. Mi, pa da budu zaštitnici svog prije, i svoje prije žene. svega. Znači, po na svetog Josipa koji je bio zaštitnik i Marije i, i malenog Isusa. I evo, a, nekako mi je Bog stavio na srce to i osluškivajući i u molitvi, Uh, evo, dobio sam poticaj da pokrenem taj projekt Mužani Budite, opirao sam se pola godine tome, jer ono, <laughs> em sam radio, em sam uh, bio u inicijativi, em sam bio na fakultetu kao, uh, uh, dakle, studirao lingvistiku, dakle, radio dizertaciju, istraživao za to, mislim, Bože, di ću još to ugurati, ali eto, popustio sam i zbiljno to se pokazalo kao jedna velika, velik uspjeh, velika stvar, jer dosta je ljudi prepoznalo važnost tog projekta. I evo, nakon godinu dana, nakon Facebook stranice početne Muženi budite, došao je i portal Muženi budite, pa različite inicijative I evo, meni, meni je bilo uvijek upečatljivo a, kad sam vidjao, nazad pet godina, a, možda i manje, teško mi sad reći a, Muškarce u pojsku kako kleče, kako mole krunicu, kako mole javno a, To mi je bilo nešto nevjerojatno Jer ja kad sam se obratio 2010. tisuće 2011. kad sam krenuo u crku, išao svaki dan na misu prije mise bio, bilo bi desetak bakica i jako bi molili kronicu. Znači nije bilo baš muškaraca. I mi je bilo zbilja nevjerojatno, čudesno, veličanstveno vidjeti toliko mnoštvo muškaraca kako moli kronicu, kako se ne srami toga što su katolici. Na neki način evangeliziraju druge, pokazuju drugima a, kako a, treba svjedočiti svoju vjeru. I to mi je bilo poticaj evo, da pokažemo svim tim a, muškarcima koji se boje pobožnosti koji misle da je pobožnost razvirana za žene da je slabost, da da, da, jednostavno da uzmu krunicu u ruke, da mole na neki način izgrade sebe jer evo, živimo u ovoj krizi muženosti koja je zapravo, zapravo posljedica krize očinstva a to je opet posljedica krize vjere Dakle ljudi su se udaljili od vjere obitelji su se udaljile od vjere i nestala je ta tradicija ta navika molitve krunice prvenstveno osobne pa obiteljske, a onda i javne Uh, evo, meni spočitavaju, a i nama koji smo u tome uh, projektu, da, evo, uh, zašto ne bismo molili u svoja četiri zida, dakle, zašto uh, piše u evanđelju, pa ako želiš ovoga moliti, povuci se u svoju sobu, u svoja četiri zida, pomoli se Bogu, Bog će ti uzvratiti, ne trebaš kao licemjer moliti u javnosti. Ok, to je super, znači, to je istina, pismo tako kaže, ali to ne znači da se to nosi na nas, dakle, ne nosi na svaki kontekst, jer to je iz konteksta a to je ovi protivnici koji nas... Kad govoriš, da sad tumačiš evanđelje gdje se kaže da, odeš, da moliš u skrovitosti svoga doma, a ne kao licemir u javnosti. Dakle. Tako E sad nam ti protumači na kog se to odnosilo? Pa, dakle, protivnici... Na one koji ne mole doma. Pa, da, znači protivnici nam to spočitavaju, a zapravo uh, ovo što Isus govori o evanđelju, on govori o važnosti osobne molitve. Znači, osobna molitva je početak, počelo, temelj svega. Uh, ja, da bi nešto radio na van dakle da bi evangelizirao na taj način kao što javna molita a ja sam morao provoditi sate i sate u molitvi u svoja četiri zida dakle moliti i osluškivati da bi a, dobio potvrdu da to bog zbilja želi od mene i od drugih i u naše vrijeme da, da se to dogodi a, tako da kad vade to iz konteksta to je zapravo dijabolično znači to je, to, to je zapravo se to naradio isusu kad ga iskušavao u pustinji. Dakle, to na isto zna pismo, to je je pisma, ali vadi iz konteksta. Tako dakle, da trebam reći, dakle, da na drugim dijelovima pisma, svetog pisma, piše da a, gospodin želi da muškarci mole na svakom mjestu, dakle, podižući čiste ruke, bez srđbe i raspre. To znači da želi i javnu molitvu, bilo kakvu, zato jer je njemu važno da se evangelizira. Naravno, tu je važan stav srca. Dakle, mi tu ne idemo da se pokažemo drugima, e, mi smo katolici, nas ima. Ne, mi želimo pokazati da je dan, današnje, današnje vrijeme a, vrlo važno i vrlo moguće dakle a, javno svjedočiti svoju vjeru da je važno da je muškarac a, duhovni vođa obitelj dakle one koji će poticati obitelj na molitu voditi putem krista voditi u crkvu i dakle da a, samo na takav način evo možemo povratiti one tradicionalne vrijednosti koje smo prije živjeli Uh, evo samo ću ovo dodati samo uzmi vrijeme, da. uh, dakle kada vele da je to nešto novo uvezeno izvana uh, mislim ne znam mi imamo problem ove kratkoročne memorije evo, u hrvatskom narodu jer <laughs> je ako, ako se ne varam uh, uh, crkva Sveta, Sveta mati slobode nastala je na livadi gdje se tijekom domovinskog rata uh, molilo dakle, za prestanak rata uh, molo za naše branitelje dakle mola se javna moli tva kronice prije svega. Mislim, pa krunice se moli preko radi, ra, radija, predovito koji jasne, je medij za transmisiju javno, dakle, moli se na različite načine, dakle, ali ono što, ono što sam, samo sam se još tijela htjela ja vratiti na, na tebe, dakle, taj izlazak, u javnost. u ustvari lakše je moliti u četiri zida, dakle da, da ne brkamo stvari, lakše, puta, da. lakše je moliti u krugu svoje obitelji. Kako je za, obično kada nešto e, radimo, onda e, to mijenja druge, ali prvenstveno mijenja nas. Kako je. je to, kako si ti osobno to doživio prvi puta kad si trebao izići na javno mjesto? moliti krunicu. Evo, to me zanima isto. Pa iskreno, znači nisam imao nekog velikog problema a, moliti krunicu, dakle, javno tu na trgu ili ispred katedrale, to sam prvi put molio ispred katedrale, a, jer prije sam, evo, i danas sudjelujem inicijativi 40 dana za život, molitva, javna molitva ispred bolnica, domova zdravlja, a, i opet, naravno, ljudi govore, pa mol, možete moliti u crkvi. Da, ali u crkvi se ne događaju pobačaji. Dakle... Ne, ne događaju se na oltaru pobačaj mi molimo da budemo a, svjetlo i znak svim tim trudnicama koje dolaze koje misle da nemaju Nikogu niti jedan drugi izbor nemaju nikoga da. dakle mi smo tamo kao posni znak nade prvi znak ljubavi za te trudnice isto tako i na trgu dakle a... pa moglo bi vam se reći moglo bi se reći drugo pa zašto ne zašto ne molite pred ako vam je stalo do toga, da, je tako? Da, moglo bi se obrnuti da ne stoji nitko pred bolnicama da, kao da, što vi stojite. Da. Onda bi se pričalo o tome da nitko ne stoji pred bolnicama. Opet, Zašto niste opet. tu za njih? Prema tome, ali ovo što se ispriča ovim ženama koje ti se javljaju, mislim, mene to odmah toliko da dirne. Kad si zamislim, zamisli koliko muku moraš nositi kao žena koja si imala pobače, kad ti nepoznatom čovjeku na cesti ideš pričati svoju muku. Je. I kako je. se to u društvu ignorira? potpuno. Jasno, da jasno, muka. Jasno, jasno. Hmm? Uopće se ne govori se da je to dakle, samo jedan rez, zahvat, da znači, prođe bol, prođe sve, uh, zapravo da boli čak i nema, ali to je velika emocionalna bol. Evo, nama je do, već prvi dan došla, prišla uh, starija gospođa i rekla je, ja sam prije 30 godina napravila pobačaj, ja se dan danas to ne mogu oprostiti, ja sam pobacila svoje treće dijete jer sam mislila da ga neću moći prehraniti, a vidite što se meni danas događa. Svaki put kad mi ostane hrane na stol, ja se sjetim svog pobačenog djeteta koje, za koje sam mislila da neću moći prehraniti. I to je samo jedna od priča. Dakle, nama evo svake kampanje, svaki tjedan dođe jedna osoba koja nam se otvori, podijeli svoju e, najintimniju priču i onda se misli čovjek, pa zašto ne izaći u javnost? Dakle, ljudi, e, ti ljudi koji nam se obraćaju, oni uopće ne idu u crku da dakle oni nemaju nikakav doticaj s vjernicima i zato je potrebno svjedočiti dakle biti van biti taj znak biti svjetionik drugima dakle da jednostavno a, dakle budemo a, drugima evo a, taj neki jastuk za spašavanje i tako dalje isto tako da taj... znaju da postojite, kako, kako ćeš kako ćeš do kraja nekome kako ćeš doći, upravo što si ti rekao kako ćeš doći do tih do tih ljudi. Možeš doći kroz medije, možeš doći kroz oglase, ali mediji, jedan dio mainstream medija to u stvari ignorira i pravi se da uopće nikome nije potrebna pomoć. Dakle, u stvari, lažu, krivotvore da. stvarnost. to sotonizira to. Da. Da. I, ali uh, meni se dogodilo isto tako, ovo što si rekao s ovim viškom hrane, da mi je jedna gospođa isto pristupila na ulici i rekla mi da je dok sam izlazila mi je pristupila i rekla da, uh, da, bi, da mi je samo htjela reći da da je ona pobacila svoje isto treće dijete i da je nakon toga imala, mislim, ako se dobro sjećam, još jedno ili dvoje. I što mi je rekla? Rekla mi je, ja svaki put, ja kako su rasla moja druga djeca, ja cijelo vrijeme sam znala da mi, da mi to jedno dijete nedostaje. Svaki put kad bi mi bili za stolom, ja sam tad prvi put, zbijam koliko god da se ja bavim tom tematikom, ali kad to čuješ, kad si ja sam, mislim tu, svakodnevicu, dakle, gdje ti svaki... Ona meni, ja znam svaki put, ja znam koliko bi on, ona je govorila on, imao godina. Dakle, to je i sad ti ignoriraš uh, tu stvarnost te osobe, jel? I zapravo najveći problem danas. Znači, I ono što je tu najzanimljivije kod ove javne molitve, krunice, znači koja je zapravo uh, poticaj drugima na duhovnu izgradnju, drugim muškarcima, Evo, najupečatljivije su bile te slike kad su došli očevi sa svojim sinovima, sinovima. moliti. Dakle, to je nešto prekrasno. Te su fotografije obišle Hrvatsku pa i cijeli svijet. I ja mislim da je to jedno mm. lijepo svjedočanstvo, dakle, da u današnjoj krizi očinstva, krizi muženosti, evo, možemo a, pokazati muškarcima kolika je ljepota biti otac, kolika je ljepota biti katolički otac, voliti svoju obitelj, umoliti putem Krista, i na, na taj način posvećivati svoju obitelj, samoga sebe. Uh... Kad ti kažeš voditi, onda, onda sad imamo te uh, uje, žene koje se javljaju, meni je jasan duh toga o kojem da. ti govoriš. što znači voditi, voditi znači temeljno preuzeti odgovornost. Absolutno. To je preuzeti odgovornost. Da znači, ti preuzmiš odgovornost za svoju djecu, za svoju ženu, za svoje roditelje, za svoje društvo sve, u konačnici. Sve. Ali to čisto napadaju kao, uh, kao pod jarmljivanje žena. daj malo daj da to malo razradimo pa da jedna od nakana je a, da budemo a, duhovni autoriteti i naravno mediji su izbacili ovo duhovno i naglasili da mi želimo biti autoriteti, znači tirani u obitelji da. to uopće nije tako duhovni autoritet znači da si ti glava obitelji znači ne glava koja a, zapravo ujarmljuje druge i u koja svima drugima služi jer krist je došao on kao glava došao je da nama služi on je svojim učenicima prao noge tako i suprug, tako i otac evo, mora služiti svojoj obitelji i zapravo voditi tu obitelj, svoju obitelj svakodnevnom korak bliže prema nebu. A, zašto duhovno vodstvo? Pa evo, statistike su pokazale, ako muškarac potiče molitvu, ako on predvodi molitvu, potiče na misu, potiče na ispovjet, a, u 93% slučajeva statistike su pokazale i ostatak obitelji će krenuti tim putem, putem vjere ali ako žena je jedina ta koja potiče molitvu u obitelji dakle koja gura druge prema kristu dakle u koji na nekih 17% posto slučajeva bude uspjeh dakle da se i ostatak obitelji obrati i tu zapravo vidimo koliko je velika, velika dakle veliko pomazanje na muškarcu znači on ima taj duhovni autoritet nesvjesno dakle da može voditi. Mislim, zato imamo svećenik, zato imamo, zato je Isus bio taj glavni svećenik i apostoli oko njega, dakle on je vodio. Ali ti si rekao sad ovo istraživanje gdje je ono provedeno? Pa mislim da je to bilo jedno protestantsko istraživanje, evo ne znam točno korpus što je to, ali to je istraživanje koje se najčešće citira. A evo može se primijeniti i na naš naš katolički naravno, ali zanimalo me samo nisam nikad čula taj podatak, a čini mi se Logičan. Dakle, u stvari ono što ti kažeš jest da kada e, u obitelji e, muškarac kaže da, da, mi smo katolici, važna nam je vjera, ali nedjeljom e, e, ja ću ostati doma, ti odi s djecom na misu ili žena kaže ja idem, a on kaže ja nemam vremena ili nemam vremena molit krunicu ili nije mi to za mene. Da u stvari ona taj način e, umanjuje vjerojatnost da će njegova djeca da. tu vjeru da će biti prenesena njegovoj djeci. Da, samim tim je pokazati da to njemu nije važno. To je u tako visokom postorku, Da, njemu to jest. nije važno zapravo. I onda, kako će to biti djetetu važno? Djete ne radi ono što ti njemu govoriš, nego on slijedi tvoj priber, on slijedi ono što, što vidi. Uh, I zato evo, evo, mene je zapravo strah sad kao novopečenom otcu, znači kakav ću biti ja primjer svome djetetu. Evo, jučer smo, juče smo krstili našu malenu <laughs> i evo, uh, baš su me duboko dojmile riječi obrednika kad di, di, di je, je svećenik rekao da sam ja prvi svjedok vjere. Dakle, otac je prvi svjedok vjere. Mislim da to nije slučajno zašto naša tradicija ima navedeno da kada bude otac muškarac prvi svjedok vjere i dakle da on vodi svoju obitelj putem vjere. Tako dakle, da velika je odgovornost, ali i veliko pomazanje na muškarcu samo mora biti kad toga svjesta. Kad kažeš svijesta. pomazanje, daj to prevedi na, na onaj jezik na ljude koji, na primjer, nisu vjernici. Kad kažeš ti veliko je pomazanje, što misliš? Pa mislim da je prirodno... A, dakle da muškarac predvodi dakle ozbiljnije ga se shvaća nekako evo radio sam u školi i imao sam različita iskustva a, s djecom i kad bi određene učiteljice pokušale a, nekoj djeci nešto pojasniti jednostavno nisu mogli dopriti do te djece možda zbog toga što su bile žene, možda ne znam, zbog nekog drugog razloga. Što nisu bile iskusne profesorice, možda. možda. Sve, ali, ali hoćeš reći da djeca prirodno na neki način će poslušati Muški autoritet. Muški autoritet. Tu ne mislim da je to neki nezdravi autoritet, nego zdravi naravno, autoritet. Pa naravno, da, da. Da prepoznajemo stvarnost. Da prepoznajemo stvarnost. Kao što zaštitari su obično muškarci. Jel tako? Ima i žena, naravno, iznimke. Ali u principu da postoje prirodne neke postavke u svima nama koje traže zaštitu od muškaraca. Žene traže obično zaštitu od muškaraca. Obično, makar nam kultura danas nameće da ženi ne treba ništa i nitko. Ali A svima eto, treba zaštita. Svima treba. I upravo, znači, opet se vraćamo na pitanje pobačaja. Dakle, tu se vidi koliko je važan muškarac kao stup i oslonac obitelji. Dakle, većina tih žena ne bi učinila pobačaj da je muškarac rekao, zadržat ćemo dijete, to je naše dijete, Bog nam je darovao, što ili god ili treba. da ne, da ne, ne vjeruju u boga ali kaže al to je tvoje i moje dijete zajedno tako smo je, u tome ja ću stati uz tebe idemo zajedno tako ko je. partneri to raditi jel da to je naše dijete jasno <laughs> meni, meni, meni su znali priči ovoga, moji prijatelji s kojima sam igrao nogomet i tako dalje i veli ha vidim ja pratim ja tebe što ti govoriš što ti radiš ali ja i dalje mislim da je to je ženina odluka ono ga mora iznijeti dakle devet mjeseci mora se brinuti za njega da brate ali ti si napravio to dijete u suradnji s njom Bog je to blagoslovio, ti si otac, ti imaš isto jednaku odgovornost. Malje. Naravno, zakon danas malo drugačije govori i umanjuje tu a, ulogu muškarca, ulogu oca, ali upravo zato, evo, služe ovakvi projekti kao mužni budita i programi, evo, da, evo, evangeliziramo muškarca da prigrle tu odgovornost. Pa mislim, paradoks je, s druge strane, paradoks je da ti a, a, zakon i, i oni koji to zagovaraju, dakle, kad žena rodi djede, dakle, to se opet svodi na nepriznavanje ljudskosti djeteta. Jel ti kad žena rodi dijete, bez obzira kod koga je dijete, ako se muškarac i žena raziđu, ako se žena i brine o djetetu, ali muškarac neprekidno ima pravo sudjelovati u njegovom životu, jel tako, potiče ga se, traži ga se, ne možeš izvući putovnicu bez suglasnosti tog oca koji, koji može u životu djeteta minimalno sudjelovati, jel tako, a sada kada je dijete u majčinoj utrbi, onda na jedan put otac tog djeteta nema što za reći. To je velika, to je potpuno nelogično. Tako nelogično, licemjerno, iskriveno. I onda su stvari muškarca potiče, da kaže, a dobro, to sa mnom nema veze. Da, Sorry. da, da ja? Znači, jednostavno, uh, nekako se boje uh, i znači, na temelju i ovog radikalnog feminizma i znači, cijele ove nove ideologije kulturne, gdje jednostavno govore da evo, muškarac i žena moraju biti jednaki zbog svega što se događa u povijesti, pa onda muškarci uz prepuštaju sve uloge ženama, a zapravo... U opterećuju žene dodatno, da, sno, to je meni. Meni se čini da je u stvari cijela ova, da je cijela ova um, kultura u stvari um, da počiva na neodgovornosti. Da ne preuzmiš odgovornost za onoga za ko kažeš da ga voliš, da ti je stalo do njega, da se, da se brineš njim. A daj mi rici, kako ste došli do tih nakana? Kako ste nakane koje ste pobrojali, zašto ste baš njih izabrali? Pa gledali smo neka, neke najkritičnije stvari današnjeg vremena za koje trebamo moliti i htjeli smo odrediti otprilike 7 nakana, da bude neki biblijski lijepi broj. Znači, i nekako su se isprofilirale upravo te nakane i evo, mi smo znali kako će ljudi reagirati i hoće li prihvatiti, ali kako smo vidjeli da su to mediji ovoga, jako, jako lijepo prihvatili i ovoga, se na njih, vidjeli, vidjeli, smo, svi su nam rekli pogodili ste, znači ovi koji su na našoj strani, zbilja ste pogodili nakane. S tim evo, da, daj nam reci sad još jednom nakane, tako da ih svi da. čuju. Da. A, pa prva nakana koji nažalost ne spominju uopće je za mir i obraćenje hrvatskog naroda. Dakle, upravo danas kad je, evo, imamo taj rat u Ukrajini koji nam zapravo jako, jako blizu i koji može buknuti diljem Europe. dakle, mi molimo za mir u našoj zemlji koji može svakom trenu nestati, ali eto, uopće se ne spominje evo, da mi molimo za mir koji je zapravo jako, jako važna stvar. Onda naravno imamo, molimo za prestanak pobačaja, molimo za prestanak prebračnih odnosa, molimo za četnost u odijevanju ne samo žena, nego i muškaraca, molimo evo, za naše crkvene pastire, dakle, da budu autentični, bezkompromisni, molimo za duše u čistilištu, molimo za osobne nakane i još, još neke imamo pod nakane i nakanice, ali mislim da smo uspjeli zbilja dakle, na papir staviti najvažnije, najgoruće nakon današnjeg vremena. Da li, kao netko, čula sam i, odnosno pročitala sam da kažu da vi koriste molitvu kao napad, kao oružje. Ja ove nakane ne, ne doživljavam kao napad. Što ti odgovaraš ljudima koji ti tako nešto kažu ili kad to pročitaš? Što pomisliš? kao da vi napadate druge ljude koji ne, ne, ne žive. Evo, na primjer, od predvršnoj čistoći. To, to da, je jako da, ovaj očito izazvalo, izazvalo reakcije. Kako ti to doživljavaš? Vi koji to radite, kako vi to doživljavate? Pa dobro, najčešće nam znaju reći da mi a, smo protiv žena, da mi napadamo žene. A u tim nakanima uopće ne spominjemo žene. Dakle, mi zapravo molimo da mi kao muškarci a, budemo bolji očevi i muževi i da živimo te stvari za koje molimo. Mi uopće ne spominjemo žene. I što je najbolje, nas koje nazivamo, nazivaju ženom mrsci, mi se zapravo molimo za zagovor dakle, najsvetijoj i najljepšoj i najbolje ženi na svijetu koja ikad <laughs> Mariju, je ikad postojala djevici Mariji. Da. To je apsolutno nelogično, ali to je zapravo, a, zlo je nelogično. I tu se zapravo raskrinkava Dakle, nema smisla, zlo nema smisla i ovo upravo što se govori nema nikakvog smisla. Znači, mi jednostavno molimo za nas da budemo još bolji a, kao očevi i muškarci, i na, na, tom primjeru evo da se i drugi muževi, muškarci, očevi obrate, dakle da vide po uzoru nas da je moguće biti a, vjerni katolik i da je potrebno vojiti obitelji i jednostavno posvećivati ih evo, i zagovarati za a, Hrvatsku i crkvu. Rekao si da je ovo pitanje o predvršnom čistoći škakljivo. Pa evo, zašto, ali zašto ste ga onda uvrstili? Vi u stvari molite za to da, ne, da muškarac ne živi sa svojom djevojkom do braka. Jel tako? Dakle, to je, za, zašto misliš da je to važno? Pa mislim da je to važno zato jer sam evo, iskusio a, negativne posljedice a, nečistoće prije braka, odnosno a, u vezama. Evo, ja sam obračenik i zapravo obratio sam se 2010. Nakon, kao student nakon što sam krenuo na vjeronauke Don Damira Stojića, koji naravno govori o teologiji tijela. ja sam Ivana mislira, Pavla II. teologiji ja tijela mislira, svetog Ivana Pavla II. nije govorio da. O Mislim, ja želim da je, da, to, jasne, da je, to, teologija jasne. koju je razvio svetac katoličke crkve. Da, da, da nije to Don Damir ili da. ne znam ovoga, neko drugi. <laughs> uh, I kad, kad je Don Damir, Čekaj, ti si krenuo kod njega, tako, na vjeronauk. Da, bio sam u studentskom domu na Savi. A, bio si na Savi. Godinama, i nisam imao pojma da se tamo do, događaju vjeronauci i sve te stvari. Da tako Bogu hvala, pa je moj cimer to vrijeme bio vjernik i on me povukao, ajde, odi vidi. Odi sa mnom. Odi sa mnom. Mene je to zbilja i šamaralo. Znači, godinu <laughs> godin dana nakon, a, on nije više, više bio moj cimer, nije, mo, nije dobio dom. A, ja sam ostao i zbilja u tom traženju, ja sam sam nastavio i kad je Don Dandir rekao da je obračni čin a, za brak, dakle da, a, da je on svet, meni su stvari tek onda sjele na mjesto. Dakle, obratio sam se a, na temelju a, te teologije tijela. A, prije toga sam a, živio u nečistoći, dakle, bio sam zarobljen duhom Buda, dakle, a, bio sam duboko zagrezao u pornografiju, u masturbaciju, a, dakle, a, prolazne veze i to me nije uopće ispunjavao. Dakle, zbilja sam na a, pod kraj fakulteta bio na jednom moralnom dnu i što sam više bio u takvim vezama a, koje su bile a, spolne seksualne to sam, sam ja više bio depresivniji i kad sam krenuo na a, vjeronauke don damira stoića kad je on rekao da je spolni odnos dakle primijenjen i dobar samo u braku dakle da je brak ispunjenja spolnog odnosa, meni su stvari sile na mjesto. I od tada sam a, rekao, ok, od sad živim prebaču čistoću, izbacujem pornografiju, izbacujem blud, izbacujem nečisti pogled i iz mjeseca u, u mjesec, iz godinu u godinu, dakle, moj se pogled čistio, moje se tijelo čistilo i počeo sam novo za svoju buduću suprugu. Dakle, sam, evo, ne želim više te veze koje nikud ne vode, koje su spolne, seksualne i koje nemaju nikakvo ispunjenje, ne, ni u mome mom srcu, ni ispunjenje tu djevoj, te djevojke. Evo, želim da moja sljedeća djevojka bude moja supruga. Evo, pet godina sam molio, nema, nema molitve koje nisam izmolio, devetnicu, nije bilo tog posta kojeg nisam ja, misu sam išao redovito, dakle, sreda uvijek bila svetom Josipu za buduću suprugu, ali evo u toj molitvi u tom postu u svim tim devetnicama evo bog je čistio moj pogled moje srce i evo kad je evo, došao trenutak sklapanja braka kad je došao taj prvi dan i kad evo, smo stupili u spolni odnos evo ja sam to vidio kao baš koliko je to velika milost kada uđeš čist nakon ispovijed nakon svih tih godina i kad se možeš predati svome supružniku na taj način kolika je to milost, milosku ta, to blagoslov i nekako su mi zumune riječi a, a, dakle koje često čujemo na misi ovo je moje tijelo koje se za tebe predaje na taj neki način smo se i mi jednostavno predali jedno drugome u braku tako da svi oni koji nas napadaju a, upravo zbog te prebačne čistoće jednostavno ne razumiju što ona znači dakle mi smo se suzdržavali od poljubaca pa čak i od držanja za ruke a, jer evo a, neki će reći da je to pretjerano da je to previše ali po fizionomiji, po biologiji muškarca, njega samo jedan dodir, njega jedan poljubac, makar bilo u lice, njega već može uzbuditi. Ne zato jer on loše misli, nego jednostavno takva je njegova biologija. Recimo, pa čak i zagrljaj, dok kod žene nju možeš i zagrliti, možeš i poljubiti u obraz, pa čak i u usta, ona neće njezino tijelo neće tako brzo reagirati. Dakle, mi muškarci smo puno, puno brži. Što je, naravno, i evolucijski, i duhovno, gledano drugačije. Tako da, evo, mi smo na taj način a, imali našu vezu i mi smo tolike blagoslove primili kad smo ušli u brak i Bog je zbilja pokazao da nas je pratio, da nas se čuvao i da je blagoslovio i da je, evo, da, je, da mu se sviđa to što, što smo to što smo radili i evo, način na koji ste hodali, način na, na koji smo ste sveto, ali ono što je meni e, zanimljivo jest vi u stvari, ti sada kao hvala ti lijepa da si i s nama s javnosti podijelio ovo vrlo osobni dio Jasno. tvog života. Jel? ali ti ga u stvari dijeliš zato da bi e, rekao drugima koji se možda danas osjećaju onako kako si se ti osjećao prije nego si došao na e, na Vironau kod Don Damira Stojića, da im kažeš gle postoji ovaj put, postoji ovaj put. Sad e, zanimljivo je kako nekoga razljuti da ti podijeliš svoj put. E, e, ako Jasno. čak i uzmao pretpostavku da to nije da to nije put, jel? Do, e, ispravan, ali u redu, čem je problem da ti dijeliš svoj put stavit, stavit, s ljudima. To je toliko uh, ta, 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 ta stalna ustvari moguće da se ušutka one koji žele uh, iznijeti, uh, ti su u konačnici od sebe krećeš, sebe daješ kao svjedok i kažeš za mene, krunu je ovo evo ovako bilo. I sad, tako je, znači to je bio. Nikoga ne osuđuješ, put. nikoga ne napadaš, ali kažeš gle, istina je, ono što sam čuo na teologiji tijela je istina. Kod mene se pokazalo istinitim Jel tako? I ne samo kod i nego, nego kod mnogih druga. Zako smo upoznali, znači, naši prijatelji koji su tako živjeli i samo bih napomenuo da kada prebačne braću čisoče ne znači da Uopće nema spolnog odnosa u braku. Neki misle da Ma gluposti, ima, da. da znači, aha vi, vi, vi ne liježite zajedno, nemate spolne odnose. Imamo spolne odnose, ali da, da. nemamo tu požudu gledamo jednu da gledamo jedno drugo kao na objekt. A upravo ta prebračna nečistoća, a čak i bračna, znači a, vi doživljavate drugu osobu kao objekt koji ispunjava svaku vašu a, spolnu, pa i bilo koju drugu želju, čak želju. Ali mi gledamo jedno drugo kao dar. Star ali zanimljivo je, da, zanimljivo je da feministkinje da jedan dio feministkinja kada muškarci ovako jasno uvijek je stav e, i predbračne čistoće i čistoće u životu uvijek je povezan sa odbijanjem, odbacivanjem pornografije. No. A pornografija je ono multimilijunska industrija koja zarađuje na nesreći, tuzi žena i djece. I sad je zanimljivo da kada muškarac govori protiv pornografije, da imaš žene koje se bune protiv toga. To je meni toliko ono nevjerojatno. Jasno, opet taj besmisa, besmisao i nelogičnost zla. Tako dakle, je. Jako veliki nesmisao. I nadovezao bi se na ovo što ste kazali, da kada je Pornografija besplatna. Evo, baš sam nedavno istraživao na temelju pornografije i baš jedna zanimljiva misao. Pornografija je besplatna zato što a, zlo, i dajmo reći to pravi imenom, to ne želi vaš novac, želi vašu dušu. Pa ali nije ni besplatna, mislim, ona se plaća, u konačnici je to biznis. je. Da, da, to je ako, biznis na se žeću, zarađuju milijarde da, novaca. Ako želite, želite s djecom, Tako, ćete, tako normalno, je, trguje se s djecom i ono što istraživanja se više pokazuju da postoji sve veći broj ljudi ovisnih o pornografiji, dakle, koji uništavaju kao i svaka druga ovisnost njihove živote. Ali, da, da se mi vratimo sada na, na, hvala ti da si ovo objasnio, htjela sam da od tebe čuti. Je to je ono, jezivo je kada u javnosti ne dobije priliku one koji nešto radi reći zašto on to radi da, i da. kako on to radi. Već drugi interpretiraju jasne, koji uopće jasne. ništa u, od toga niti ne razumije u konačnici. I to zlo namirno. Ali sad me zanima, dakle, molitva krunice se proširila i u druge gradove. Kako to sad izgleda u tom smislu? Što je tebi se javi netko i kaže, gle, mi bi to htjeli napraviti u našem gradu. Kako to ide? Pa da, najčešće nam se neko javi na mail ili neko dođe do mog kontakta putem prijatelja i kao e super je ovo što radite nama se to sviđa nama to, to baš odgovor na duh vremena potrebe vremena pa kako to pokrenuti? naravno da objasnim ovoga dajem neke natuknice savjete ali to ne znači da onda ja koordiniram sa cijelom naravno. hrvatskom ili ne znam svijetom ne znam da sam ja neka duboka država ili nešto a iza svega ovoga veleum nego jednostavno, evo, podijelim savjete, ako želite možete na taj način pokrenuti, znači možete neke stvari izmijeniti, ne znam, možete moliti ova tajstva, ove molitve, početi u to i to vrijeme, tako da, evo, na neki način a, jedne druge potičemo, u tom smo zajedništvu i, evo, rekli smo da je molitva krunice evangelizacija muškaraca, ali na neki način postala i zagovorna mreža za hrvatsku i za crkvu evo s tim da se, što se širi po ostalim gradovima hrvatske ali evo i cijeloga svijeta ja sam e, e, pročitala sam da žene e, muškaraca koji mole budu u blizini kao potpora neke od žene. Je li to istina? To nisam, nisam bila ja na trgu kad ste pa molili. Pa to je istina. Mislim, neke od njih jesu žene tih muškaraca. Neke, Koji ovako, dođu, neke ovako samo dođu, koje se zbilja dive i koje veli joj, da bar moj muž može, hoće tako moliti ili da on tako ovoga moli krunice da on barem uh, dođe, dođe do vas. Uh, tako da neke žene znaju doći, budu potpora ovoga, svome mužu, muškarcu to je ok to je lijepo mi, mi muškarci smo na jednom dijelu žene stoje kod drugog dijela a, tako da evo neke Uh, za one žene koje sada nas gledaju i misle kao, aha, to znači da moram ja doći. Pa ne, nužno. Ne, ne, ne dobro, nužno. ali ne, ali dobro, razumijem, dobrodošli su, ali ovo je događaj da, koji, da. ok, a daj mi reći, koji muškarci vode, a daj mi reci, što se tiče, dakle sad kada je iduća molitva krunice evo, na trgu? svake prve subote u mjesecu, znači u će biti, evo, nemojte me držati za riječ, koja će, koji će to da biti datum, evo, ne znam, točno na pamet, ali evo, zauzeli smo te rezervirali prve subote mislim da je to neki minimum evo, koji možemo na koji se možemo kupiti izmoliti i evo i drugi gradovi se onda u to vrijeme okupljaju i u hrvatskoj i u svijetu i evo to je zbilja nešto nevjerojatno dakle, da u isto vrijeme istom danu evo zagovaramo za naš narod za našu crkvu i zanimljivo je taj koliko to izaziva ljutnje ta javnost molitve dakle krunica je molitva koja je koju se moli u katoličkoj crkvi dakle milijarda ljudi to po prilici katolika ju mole svaki dan na svim jezicima svijeta se moli dakle zagovorna molitva dakle molitva kojom koju, koja je svim katolicima poznata dakle ta ljutnja na to da se vi usudite u javnosti molit ona, što tebi ona govori o ovom društvu Pa, evo na primjer, Hare Krišna pleše na trgu i nikome ne smeta, recimo. I niko ne dovodi u pitanje da. pravo njihovo da oni, da oni rade što oni žele na trgu Bana Jelačića vremena. Da, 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 Mislim, tu se moram vratiti na onu, onu, onu molitvu u četiri zida. Dakle, da. to je osobna molitva i iz te molitve proizlazi, proizlazi javna molitva. I zanimljivo je da je u današnje vrijeme, kada mnoge stvari, mnoge ideologije izlaze iz ta četiri zida, možemo to reći iz ormara evo nas katolike se gura u ta četiri zida i u neki naš ormar kao da smo u komunizmu to je u komunizmu ah. bilo ne smiješ u ja, nemaš dozvolu biti u javnosti jasno kao samo ako možeš diskriminiraš i kad, me, kad mi kažu pa vi ste popisali jako, broj, jako, jako velik broj nakana pa kako znate da će se to stvari, kako znate da vaša molitva ima smisla ili da funkcionira ima efekta pa evo, pogledajte naslove. Znači, da. toliko se ljudi raspričali, raspisali. Dakle, čim mi kleknemo, čim mi počnemo molitvi, dakle, cijeli Zagreb, pa cijela Hrvatska i okolica drhte. Dakle, tako da... I znaju da se moli. I pa znaju. Da. Tako da, meni je to najveća potvrda koliko je Krunica jaka, koliko je Krunica moćna. I evo, zbilja je nevjerojatno da a, nas nazivaju radikalnima Evo, samo zato što molimo krunicu koju su molile naše bake i njihove bake, sigurno. I, evo, ako bi samo rekao neko svoje mini svjedočanstvo, ja sam se a, osvjedočio u snagu molitve krunice upravo nakon a, svog obraćanja, kad sam izlazio iz te ovisnosti o pornografiji, o bludu. Ja sam rekao, evo, gospe, nikad nisam molio krunicu, ja ću moliti krunicu mjesec dana, utjesit ću se tebi, ti me oslobodi. Evo ako, ako uspije, evo ja ću nastaviti molik krunicu, znači da ona, ona je snažna, ona valja, da ona ima smisla, ako ne, evo vidjet ćemo. I evo uistinu nakon 30 dana, nakon tog zadnjeg dana, evo ja sam prestao sa bilo kakvim bludom, bilo kakvom pornografijom i odlučio se za život u bračnoj, odnosno prebračnoj čistoći. I to mi je pokazao koliko je krunica snažna, koliko je krunica moćna, koliko je treba moliti svaki dan. I jako je lijep citat a, koji jako puno govori, koji mi je jako drag, dakle, mislim da je rekao to, da ga je izrekao biskup a, Doyle, dakle, niko ne može živjeti konstantno u grijehu i moliti krunicu. Ili će odustati od krunice, ili će odustati od grijeha. Tako dakle, da, krunica je jedna po meni beskompromisna molitva. Ako ćeš ju moliti, dakle, da. spaši da. grijeh s tebe, znači će se neke stvari, ali će ti pokazati gdje ti zapravo stojiš. Hoćeš li ići putem Krista ili drugim putem. Tako je, slobodan si, možeš, možeš. A kako na tebe osobno uh, dijeluju ti napadi? Kako se ti s tim nosiš? Uh, ti pokušaj da se izruga ono što je tebi bitno, ono za što ti stojiš. Pa kako, isteno, ti, kako se da. ti s tim osobno nosiš? Pa iskreno, ja sam u miru. Što se toga tiče, kao što sam rekao, uh, Duh, duh poče mi je poticao nekoliko godina da to pokrenem. I nisi I, baš bio. Da, mislim, Zašto moram ja naći nekog drugoga? Da, da. Ali boljeg. boljeg, da to je najčešće bude tako mogu iskreno. Pa da I, znam. Pa da. Ovoga, kad sam osluškivao, a, dakle, vidio sam da zbilja Bog to želi, dakle, da mu je zbilja od toga stalo i da on ima cilj. I kad sam to provjerio u molitvi, kad su to drugi također provjerili u molitvi, znači dobili su dakle, da on upravo želi trg Bana Jospa Jelačića, jer to trg svih Hrvata, trg naše Hrvatske i da će se taj trg posvetiti, trg koji je prošao brojne vlasti, vlade, ideologije, da će se on posvetiti, da će se taj blagoslov, ta posveta širiti diljem Hrvatske. Tako da postoje brojna, evo, povezao bi to s tim, proročanstva da će Hrvatska biti svjetlo Europe i ja upravo vidim ovo molotu krunice kao svjetlo koje će se širiti po cijeloj Hrvatskoj, a onda dalje širom Europe, širom svijeta. Da. Dobro, još zadnje pitanje za kraj. Iz čeg si doktorirao? Lingvistika, dakle, što? Čime si se bavio? A, doktorirao sam a, na onomastici. Dakle, iako sam se bavio raznim jezicima, engleskim, njemačkim, esperantom čak i drugim svjetskim jezicima, nekako su me zainteragirala a, imena, prezimena Nadimci, pa sam na kraju istražio antroponimiju Potkalničkog prigore, dakle Križevaca i Okovica. Dakle, istražio sam osobna imena koja su najčešća, najčešća prezimena, osobni obiteljski Nadimci. Tako da, I ajde, otkri nam nešto o tome. Koja su to najčešća imena i prezimena u pa, tom kraju? Pa najčešća prezimena, evo, dalje, makar a, na nacionalnoj bazi, čak i u Prigorju, dakle, Horvat. Horvat je jako, jako češće. Najčešće prezime. Mm -hmm. Dakle, to je najčešće prezime u Hrvatskoj. A, sokač, Višak i tako dalje. To su neka naša lokalna, koja su vrlo jaka, vrlo frekventna. A što se tiče imena, dosta su, a, dosta su česta ova tradicionalna Ana, ne znam, pa ova novija Lana, Lucija. Ova neka pomodna, moderna, koja se pišu, a da ne znate izgovor. Dakle, nisu toliko često, ali se također javljaju. Da... Tako da su križevci i nekako na rubu tradicije pomodarstva. Ja bi to tako ismeđu rekao. Između tako je. A daj ti nama još otkri za kraj koji si ime ti dao svojeg čeri. <gul> ja sam dao... Uh, kao lingvist. Pa zapravo smo supruga i ja dali ime... To sam misla, supruga i ti, naravno. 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 <gul> ime Stefanija. <gul> Stefanija. Uh, supruga je htjela, ako bude djevojčica, da bude dobije ime po ocu. A, a ja sam želio, ako bude Uh, deško da bude po majci. Kako se zove tvoja supruga? Uh, moja supruga se zove Mateja. Mateja, uh, Ja nisam htio da bude, da se či zove Krunoslava, Kruna da. ili ne znam, Štefica, ali nekako nam je zapelo, evo, tijekom trudnoće, uh, m, dakle, za oko ime Stefanija. Dakle, opet je kao naše domaće, dakle, kao Štefanija, ali evo, nekako vuče na taj izvorni grčki oblik Stefanos, što znači kruna, po tome sam ja dobio ime, dakle to je prevedenica, krunosna na imena Stefanos, pa ona Stefanija. Tako da, evo, na taj način smo odabrali ime i svi koji čuju, mi čuju, kao znaju reći, wow, pa zbilja mi se sviđa. Nikad čula, ali tako je lijepo ime. Da, vidiš kad ti je tata lingvist. <laughs> da, da, da. Onda je dobro, puno ti hvala. Evo, krono na ovom razgovoru. I meni Bogu si hvala. nekako, ne samo kroz tvoje osobno osobni kutik, već i ovo kako si pojasnio vaše motive i razloge i sve, e, proširio pogled na, na muškarce koji mole krunicu u javnosti. I evo... E, Hvala ti da si to podijelio s nama. Bogu hvala. Hvala vama, dragi gledatelji. Nadam se da vam je ovaj razgovor bio jednako zanimljiv kao i meni. Pozdravljam vas do sljedeće prilike.